Poštovani učenici, dobar dan. Dobrodošli na sat likovne umjetnosti koji je namijenjen drugom razredu srednje škole. Danas ćemo govoriti o razvoju gradova kroz povijest. Nakon ove lekcije moći ćete imenovati glavne elemente antičkog, grčkog i rimskog grada, analizirati urbanistička rješenja kroz različite razdoblja i stilove, razlikovati gradove po smještaju i prostornoj organizaciji, objasniti na koji način društveni, povijesni i geografski kontekst utječu na urbanistička rješenja gradova kroz povijest i objasniti na koji način antički urbanizam utječe na urbanizam današnjice. Za današnji sat bit će vam potrebna olovka, bilježnica i internet. Današnju lekciju započinjemo zadatkom. Pokušajte odgovoriti na sljedeća pitanja. Kako bi svojim riječima objasnili što je grad? Na koje potrebe svojih stanovnika treba odgovoriti grad? Promislite o odgovorima i u razrednoj grupi razmijenite svoje mišljenje. Svako razdoblje u povijesti donosi nove probleme, novi način života kojem se čovjek treba prilagoditi, a urbanizam treba odgovoriti na te probleme. U ovom dijelu lekcije istražit ćemo kako su se razvijali gradovi u prapovijesti i starom vijeku, te kako su se oblikovali s obzirom na potrebe čovjeka i njegov način življenja. Tijekom povijesti, gradovi su se gradili prema potrebama svojih stanovnika. Te su potrebe uvjetovane različitim povijesnim, društvenim i geografskim okolnostima, stoga se grad prilagođavao oblikom, strukturom i načinom gradnje. Gradovi i naselja su se mogli razviti onda kada je čovjek postao sposoban proizvesti hranu za duže prebivanje na nekom mjestu, odnosno kada je počeo živjeti sjedilačkim načinom života. U nizinama uz doline velikih rijeka koje su plavile i stvarale plodan mulj, kao što su prostor Mezopotamije, Egipta, Indije i Kine, stanovništvo je moglo proizvoditi hranu zahvaljujući sustavu navodnjavanja i bavljenja zemljoradnjom, te je na takvim područjima čovjek počeo graditi nastambe. To je utjecalo na porast broja stanovništva oko velikih rijeka, a time i na nastanak gradova. Prva stalna naselja nastaju u Neolitiku. Prisjetite se zašto se Mezopotamija naziva i kolijevkom civilizacije. Zato jer su u Mezopotamiji i uz rijeke Eufrat i Tigris narodi razvili svoje pismo, svoju arhitekturu i u konačnici gradove države. Najstariji grad je Jerihon, koji se nalazi u današnjem Izraelu. Neolitski grad Shatal Hayuk u Turskoj nastao je oko 9000 godina prije Krista, a građen je po načelu dodavanja, odnosno adicije pravokutnih kuća i dvorišta, ali bez ulica i razmaka među kućama. Na taj se način naselje moglo neometano širiti, a spojene građevine omogućavale su veću zaštitu stanovništva. Rekonstrukcija kuće koju možete vidjeti potiče iz oko 7300. godine prije Krista. Ove su građevine bile od nepečene, sušene opeke i drva, različitih veličina, a u kuće se ulazilo s krova. A sada pogledajte animaciju na poveznici Bitline Neolitski grad. Treba istaknuti kako je prijevod na poveznici na engleskom jeziku, stoga slobodno zatražite pomoć prilikom gledanja animacije. U Hrvatskoj, vučedolska kultura pokraj Vukovara jedna je od najstarijih kultura na našem prostoru. Slijedi zadatak za vas. Posjetite virtualnu izložbu vučedolske kulture i istražite arheološko nalazište u Vučedolu na poveznici Bitlaj Vučedol 20. Pogledajte kartu otoka Krete i promislite o prednostima njenog smještaja za razvoj urbanizma. Potom promotrite fotografiju kiklopskih zidina u Mikeni i razmislite o njihovoj ulozi. Zbog širenja i osvajanja novih teritorija u starom svijetu kao i kolonizacije Sredozemlja, novo osnovani gradovi su se smještali na različite terene, na brijegu ili nizinama i zbog toga oblikom i strukturom prilagođavali konfiguraciji terena. Zbog međusobnih ratova naroda, gradili su se utvrđeni gradovi,
ili su se za obranu strateški razvili na prirodno zaštićenim mjestima. Otok Kreta je imala geografsku prednost te je jedna od rijetkih kultura koja nije imala razvijenu vojsku niti obrambene zidine. Za razliku od grada Mikene, koji je smještajem na uzvisini bio ograđen takozvanim kiklopskim zidinama građenih od masivnih blokova kamena. Kretsko-mikenska kultura je utjecala na razvoj antičke umjetnosti. Prisjetite se legendi o Minotauru i kiklopima koje vežemo uz spomenutu kulturu. Za one koji žele, pronađite na internetu fotografije gradova na Kreti i grada Mikene i istražite kako su oblikovani. Obratite pozornost na prostornu organizaciju i smještaj gradova na sljedećim slajdovima. Sada ćemo se upoznati s urbanističkim značajkama antičkog svijeta. Na prostoru uoko Egejskog mora razvili su se antički grčki gradovi koje nazivamo polisi. Polis je grčki grad država koji je obuhvaćao jedan veći grad s poljodjelnim područjem i nekoliko manjih naselja. Gradovi su bili ograničeni brdovitim terenom i površinom obradivog tla. Svaki antički grad se organizira u dva važna središta, Akropolu i Agoru, koje ćemo objasniti na primjeru Atene. Akropola, što znači gornji grad, je vjersko središte koje je smješteno na brdu i simbolizira Olimp. Na njoj se nalaze slobodno razmješteni razni hramovi posvećeni bogovima zaštitnicima. Na najvišoj koti brijega nalazi se najvažniji hram, središte grada države, posvećen Ateni Partenos. U podnožju Akropole se nalaze privatne nastambe, odnosno kuće. A sada se prisjetite što su hramovi. Drugo važno središte grada države je Agora, koja se nalazi u podnožju Akropole i ono je političko i poslovno središte za slobodno okupljanje građana. Agora je ono što bi danas mogli nazvati trgom. U Agori se odvija cijeli politički život grada, ali i poslovni, stoga su u razmjerno slobodnoj kompoziciji smještene građevine različitih namjena za obavljanje svakidašnjeg života. Na primjeru možete vidjeti pogled na današnju Atensku Akropolu i uočiti njen smještaj i strukturu grada. Slijedi zadatak za one koji žele. U dogovoru s vašom nastavnicom ili nastavnikom istražite Atensku Akropolu. Podijelite se u razredu tako da svaki učenik izabere jedan od ponuđenih dijelova Akropole. Pomoću interneta istražite značenje i funkciju tih građevina, a svoja rješenja podijelite s ostalim učenicima u razrednoj grupi. Razmislite što znači uzrečica "Svi putevi vode u Rim". Rimljani su svoje gradove gradili po cijelom teritoriju kojim su vladali. Prisjetite se rasprostranjenosti Rimskog carstva. Da bi gradove međusobno povezali, omogućili brže kretanje vojske, ali i razmjenu trgovine, Rimljani su razvili cestovni sustav kojim su povezivali glavni grad Rim s ostatkom svog teritorija. Ceste su bile popločene velikim kamenim pločama koje su obnavljali, održavali po cijelom carstvu. Rimljani su također povezivali i ceste između dva brijega vijaduktima. Jedan od najstarijih i strateški najvažnijih puteva sagrađenih u vrijeme Rimske republike je Via Apia ili Apijski put, koji je dobio ime po Apiju Klaudiju Slijepom, koji je u 4. stoljeću prije Krista započeo gradnju ceste. Cesta je povezivala Rim s jugom Italije. Važno je istaknuti kako je današnja cestovna povezanost Europe temeljena upravo na rimskim cestama i temeljima njihovih prometnica. Rimljani su usavršili tehnike gradnje snažnim stupovima i lukovima koje su omogućavali izgradnju reprezentativnih građevina. Neke od njih ste već spominjali poput amfiteatra, kazališta i stadiona. Prisjetite se funkcija tih građevina.
Svaki je rimski grad imao tekuću vodu, a za te potrebe osmislili su sustav vodovoda. Vodu je poneko trebalo dovesti kanalima u gradove udaljenih desecima kilometara od izvora vode. Kako je zbog različitog terena ponekad trebalo premostiti raspon između dva brijega, Rimljani su osmislili akvedukte za prijenos vode, što znači vodovod. Sastojali su se od lukova koji su podupirali kanal kojim je protjecala voda. Na isti način su gradili spomenute vijadukte. Ovdje na prikazu se nalazi Pont du Gard, akvedukt koji je dovodio vodu u antički grad Nimes na prostoru današnje Francuske. Sve građevine koje smo do sada spominjali, rimski vijadukti i ceste, definirale su rimski grad Urbs. Kao što sigurno zaključujete, upravo se od ovog naziva razvio pojam urbanizam. Svi rimski gradovi su imali gotovo isti prostorni ustroj, a pretpostavka je da su takav oblik grada preuzeli od drevnih stanovnika Apeninskog poluotoka Etruščana. Idealan rimski grad po oblikovanju je kao kastrum, odnosno vojni logor pravilnih ulica, a na takvom principu je građen prikazani grad u današnjem Alžiru. Kao što možete vidjeti na prikazu, gradovi su se gradili pod pravim kutom, stoga su bili simetrični i geometrijski definirani. Gradom su dominirale dvije glavne ulice, Cardo, koja se protezala u smjeru sjever-jug i u pravilu je bila kraća, te Decumanus, koja se protezala u smjeru istok-zapad. Ostale su ulice s njima bile usporedne i formirale su pravokutnu mrežu. S obzirom na pravi kut ulica, formirale su se stambene četvrti pravilnih oblika, a takve stambene četvrti u kojima su se nalazile kuće Rimljani su nazivali inzule. U predgrađu su se također nalazile građevine različitih namjena, poput društvenih i vjerskih za obnašanje svakodnevnog života. Rimske gradove okruživale su zidine s nekoliko gradskih vrata. Ulazak u grad bio je definiran slavolukom koji su podizani u čast vojnih pobjeda vojskovođa ili bogatih obitelji koje su vladale Rimom. Ovdje na prikazu imate primjer slavoluka Sergijevaca, drugim nazivom iz Zlatna vrata u Puli, koji je posvećen slavnoj obitelji Sergijevaca. S obzirom da su često gradovi bili smješteni i u nizini, izvan grada se nalazilo i poljoprivredno područje grada zvano Ager koje je služilo za zemljoradnju. Rimljani su Ager također dijelili pravilno po principu geometrije, a takve prostorne jedinice Agera dijelili su rimskim legionarima nakon što bi završili svoju vojnu službu. Primjer Agera možete vidjeti na prikazanoj poveznici. Groblja za umrle, nekropole, smjestili su izvan grada uz pristupne ceste gradu. Razmislite, zašto su se nalazila groblja izvan grada? Odgovor je jednostavan, kako bi se na takav način izbjegle zaraze i osigurala higijena u gradu. Svaki rimski grad je imao gradski trg, to jest forum, koji je bio središte političkog, društvenog i vjerskog života. Često se unutar jednog grada nalazilo više različitih foruma. Forum je bio okružen peristilom, tremovima sa stupovima. Na glavnom gradskom trgu nije bio odvojen sakralni dio od profanog kao u antičkom grčkom gradu, već su se građevine formirale oko trga, odnosno foruma. Tamo su bile smještene taberne, odnosno trgovine i obrtničke radionice, gradska sudnica, a često i tržnica. Također, na trgu se nalazio glavni hram, a hramovi su vrlo često bili raspoređeni po ostatku grada na nekoliko različitih lokacija. Osim foruma, glavno gradsko okupljalište bile su i terme, što su u Rimu bila javna kupališta, i ako promotrite na prikazu vidjet ćete kako su se takva okupljališta organizirala na nekoliko različitih mjesta po rimskom gradu. Zaustavite projekciju i pokušajte pronaći mnogobrojne terme na tlocrtu grada Timgada.
Na prikazanom primjeru možete vidjeti ostatke rimskog foruma. A sada slijedi zadatak. Usporedite tlocrte Atenske akropole i antičkog grada Timgada i zaključite kakva je razlika u funkciji, strukturi i oblikovanju grada. Odgovore zapišite u svoje bilježnice te komentarima izrazite svoj stav u razrednoj grupi. U ovom dijelu lekcije istražit ćemo kako su se razvijali gradovi u srednjem i novom vijeku te kako su se oblikovali s obzirom na potrebe čovjeka i potrebe svojih stanovnika koje su uvjetovane različitim povijesnim, društvenim i geografskim okolnostima. Treba ponoviti kako svako razdoblje u povijesti donosi nove promjene, novi način života kojim se čovjek treba prilagoditi, a urbanizam upravo treba odgovoriti na te promjene. Patom Zapadnog Rimskog carstva 476. godine napuštaju se tekovine antičkih gradova. Na prostoru Europe u ranom srednjem vijeku dolazi do provale barbarskih plemena, a potom Europom haraju mnogobrojni ratovi zbog čega dolazi do drugačije potrebe za organiziranjem grada. Sada gledajući fotografije, pokušajte zaključiti na koji način je to utjecalo na organizaciju grada. Na koji je način grad odgovorio na napade i ratove? U srednjem vijeku dolazi do promjene urbanističkog planiranja i razvijaju se mali gradovi na ostacima nekadašnjih rimskih kastruma. Gradovi su građeni na prirodno zaštićenim položajima i brežuljcima i okružuju se obrambenim zidinama radi lakše obrane. Građeni su bez plana i organički se prilagođavaju postojećem terenu. Između gradova razvili su se hodočasnički putevi koji su povezivali samostane kao nova sjedišta kulturnog života. Što mislite? Iz čega je vidljiv značaj crkve? Crkve se smještaju unutar gradova i tako dominiraju gradskom vizurom kako možete vidjeti na fotografiji Grožnjana. Pokušajte opisati kako izgleda srednjovjekovni grad u Romanici i prepoznati elemente srednjovjekovnog grada na prikazanim primjerima. U Romanici, razdoblju 11. i 12. stoljeća, grad San Gimignano razvio se na jednom od hodočasničkih puteva iz zapadne Europe u Rim. Tlocrt grada je organičkog tipa, određen obrambenim zidinama i prilagođen je brdovitom terenu. Glavna ulica koju djelomično možemo vidjeti na gornjem desnom primjeru spušta se i vijugavo prilagođava terenu zbog čega grad nije pregledan. Ulice su uske i visoke koje su omeđene zbijenim i spojenim kućama nejednakih veličina. Trgovi su nastali na proširenjima ulica, a jednog od njih, trg Cisterna, možete vidjeti na primjeru dolje desno. Cisterne su gradski bunari. Visoke pravokutne kule dominiraju panoramom grada, što možete vidjeti na primjeru lijevo. Služile su za obranu grada, ali i kao statusni simbol bogatih obitelji. Izvorno su u gradu bile 72 kule. U vrijeme gotike u 13. i 14. stoljeću, gradovi se počinju jače razvijati i rasti zbog povećanja gradskog stanovništva koji se bave obrtom, trgovinom i bankarstvom. Gradovi se međusobno povezuju trgovačkim putevima radi razmjene dobara. Stoga se unutar gradova formiraju četvrti kao nova žarišta života. Svaka četvrt je imala trg s crkvom i građevine gospodarske funkcije, stoga gotičke gradove smatramo policentričnim gradovima. A sada na prikazanom primjeru pokušajte prepoznati karakteristike srednjovjekovnog grada. Primjećujete li važnost crkve na prikazanoj fotografiji? Utvrđeni grad Mont-Saint-Michel imao je stratešku poziciju. Formirao se na osamljenom malom otoku koji bi ovisno o jačini plime bio zaštićen jer je okružen vodom. Za oseke grad bi štitio okolni živi pjesak. Zbog prirodnih pogodnosti još su podignute kule i zidine koje su činile grad dodatno sigurnim. Unutar grada su smještene kuće, a kako prate konfiguraciju terena, grad ima vijugave uske ulice. U gradu je smješteno groblje, vrtovi i cisterne za pitku vodu. Gradom dominira visoki toranj gotičke crkve,
kao dio samostana koji se smjestio na samom vrhu otoka i prilagodio se terenu. Kao dio samostana se nalazi klaustar, koji služi kao unutrašnje dvorište koje okuplja redovnike i središte je samostanskog života. Kada govorimo o urbanizmu novog vijeka, treba najprije spomenuti povijesni kontekst. U novom vijeku dolazi do otkrića novog svijeta. Na prostoru europskog zapada ratuju mnogobrojne države poput Mletačke republike, Habsburške monarhije i Engleske, a Osmansko carstvo vlada istočnim dijelom Europe koji također ratuje. Takva politička situacija utjecala je na daljnji razvoj fortifikacija. Promotrite fotografiju Dubrovnika i prisjetite se zašto je grad ograđen zidinama. Za razliku od organičkog grada koji je dominirao srednjovjekovnim urbanizmom, u novom vijeku, u razdoblju renesanse i baroka, nastaju utvrđeni gradovi s različitim fortifikacijskim rješenjima, ali se počinje ponovno strukturirati geometrijski tip grada. Razlog tome je što u razdoblju humanizma i renesanse čovjek ponovno počinje izučavati antiku i ona mu postaje inspiracija. Prisjetimo se koje su karakteristike geometrijskog grada na primjeru antičkog rimskog urbanizma. Pogledajte prikazani primjer i pokušajte odgonetnuti karakteristike grada na temelju dosadašnjih znanja. Kako smo rekli, čovjek u renesansi ponovno izučava antiku. Stoga glavna preokupacija arhitekata postaje oblikovanje idealnog grada koji bi bio zvijezdastog oblika geometrijske strukture kakve su bile vidljive u antici. Pravilan obek sforcinte konstruirao je teoretičar i inženjer Antonio Filaret u 15. stoljeću. Po njegovom poimanju, idealan bi grad trebao ujediniti sve važne sadržaje, a da pritom grad ostane pravilnog oblika i pregledne zatvorene cjeline. Tako je predvidio da se obrambene zidine koje bi štitile grad šire zvijezdasto, a na čijim bi se točkama pregiba naizmjen se nalazile kule i ulazi u grad. Unutar grada izmjenjivale bi se ulice, koje bi vodile do središta grada, glavnog trga s crkvom, vijećnicom i palačom. Trg je zamišljen kao okupljalište na otvorenom, namijenjeno društvenim potrebama stanovnika, stoga je jasna inspiracija antičkom agorom. U grad je također smjestio bolnicu, radionice, stambene četvrti i manje trgove koji bi međusobno bili povezani. U središte grada bi proticala pitka voda, zahvaljujući rijeci. A sada zaustavite video lekciju i otkrite pomoću udžbenika ili interneta koji grad u Hrvatskoj je izgrađen na principu idealnog renesansnog grada. U razdoblju baroka nastaju gradovi i utvrde planski građeni s jakim zidinama na strateškim mjestima, a na prostoru Hrvatske takvi se gradovi grade radi obrane od Turaka i njihovih prodora. Barokni urbanizam ima slične odlike kao i renesansa, samo što ih dodatno obogaćuje stvaranjem dinamičnih prostornih rješenja. Skulptura, arhitektura i slikarstvo se povezuje, te je glavna odlika baroka raskoš i reprezentativnost baroknog grada što najbolje predočavaju palače i trgovi. Trg Svetog Petra u Vatikanu nalazi se ispred Bazilike Svetog Petra, kojeg je projektirao Gian Lorenzo Bernini. A sada promotrite oblik trga i njegovo središte. Trg je osmišljen kao ovalni trg u čijem središtu dominira obelisk, element egipatske umjetnosti, a s obje strane se nalaze fontane. Četverostruka kolonada stupova omeđuje trg sa strane, a otvorena ulica smještena je nasuprot pročelja bazilike. Time se ostavlja dojam pristupačnosti, a postignuta je ravnoteža zatvorenosti i otvorenosti prostora. A sada promotrite još dva elementa baroknog grada, fontane i stubišta. Pogledajte dva kratka videa na priloženim poveznicama i razmislite koja je bila njihova uloga u baroknom gradu. Svoje stavove podijelite u razrednoj grupi.
Grad u razdoblju baroka služi veličanju apsolutističkih vladara i povezuje arhitekturu s okolnim prostorom vrta i perivoja, te takve gradove nazivamo reprezentativnim gradovima. Dvorac postaje žarište urbanizma i oko njega se nadalje razvija grad. Primjer takvog grada je Pariz i dvorac u Versaju, kojeg ste obrađivali u lekciji palače, dvorci i crkve. Pokušajte na primjeru plana Versaja s pripadajućim vrtovima otkriti smještaj palače. Zaključite po njenom obliku. Sigurno ste otkrili kako je na ovom planu Versaj dvorac smješten pri vrhu. A sada pronađite zajedničke karakteristike barokne palače s baroknim urbanizmom. Slijedi zadatak. Zaustavite video lekciju i proučite strukturu prikazanih gradova. Na temelju oblika zaključite kakvi su po prostornoj organizaciji i pripadaju li organičkom ili geometrijskom tipu grada. Zapišite odgovore u vaše bilježnice i obrazložite ih. Ovdje su prikazane karakteristike gradova po prostornoj organizaciji. Možete zaustaviti video lekciju i po potrebi nadopuniti vaše bilješke u svoje bilježnice. U 19. stoljeću, zbog povećanja broja stanovništva u gradovima, što je posljedica industrijalizacije, dolazi do prenapučenosti gradova i potrebe za boljim uvjetima življenja. Gradovi rastu velikom brzinom i gube urbanistički smisao. Grad Pariz doživjet će veliki urbanistički pothvat u 19. stoljeću prema planu Georges Haussmanna. Prema nalogu Napoleona III. Haussmann je osmislio novi urbanistički plan Pariza u kojem su uklonjene povijesne zidine grada, srušene srednjovjekovne ulice kako bi se omogućila izgradnja prometnica, bulevarda i avenija. Važne građevine ističu se rušenjem okolnih građevina i omeđuju se parkovima i trgovima. U tako novo sagrađenom Parizu omogućila se bolja prometna povezanost, razvoj industrije i prostora za rad. Na fotografiji možete vidjeti pogled na aveniju u Parizu i način na koji se građevine okreću prema ulicama. Na ovom primjeru možete vidjeti fotografiju Pariza fotografiranu iz zraka, gdje se jasno ocrtavaju bulevardi, avenije i četvrti u novoizgrađenom Parizu u 19. stoljeću. Slijedi mali istraživački zadatak. Istražite hrvatske gradove. Ovisno o tome gdje živite, odaberite s liste ponuđenih gradova grad u kojem živite ili obližnji grad vašeg mjesta stanovanja. U dogovoru s vašom nastavnicom ili nastavnikom možete odabrati neki drugi grad koji nije ponuđen na ovoj listi. Kada ste odabrali grad za istraživanje, potražite odgovore na sljedeća pitanja koristeći se internetom. Za lakše snalaženje možete se koristiti priloženom tablicom. Istražite povijest odabranog grada i otkrite kada je osnovan. Otkrite kakav je oblik grada po prostornoj organizaciji i odnosu prema prirodi. Potom isto obrazložite tako što ćete istražiti povijesne i geografske okolnosti nastanka grada i opisati kako su one utjecale na strukturu grada. Navedite zašto je grad oblikovan na taj način, koje su bile potrebe stanovnika za oblikovanjem takvog grada kako biste objasnili geografske i povijesne okolnosti. Naposljetku, izdvojite urbanističke znamenitosti. Pokušajte usporediti s obrađenim urbanističkim značajkama stilskih razdoblja i obrazložite svoje tvrdnje. Svoj uradak možete prezentirati putem platforme Padlet ili u virtualnoj učionici pokrenite raspravu i svoje odgovore podijelite s ostalim učenicima u razredu. Za kraj današnje lekcije provedite samovrednovanje vlastitog rada i uspjeha u svladavanju novih pojmova i vještina. Hvala na sudjelovanju u lekciji. Ugodan ostatak dana.